Nedjelja ujutro, 21. decembar. Jeff, Azra i ja dogovorili smo trčanje. Čekamo Azru. U međuvremenu Jeff provjerava softver i zagrijava se. Još čekamo Azru. Mora se čovjek nekako zabaviti. Ponukan nedavnim labuđim jezerom, Jeff se rasteže do krajnjih granica. Još jedno rastezanje, vidjela žaba, sreća pa je štanga vodoravna. Dok čekamo, brojim rupe na jednim i analiziram druge patike. Jeff od silne muke trči po moru smeća nakon sinošnjeg koncerta dubioze. Valjda su duhovne posljedice koncerta nešto drugačije. Evo nam i Azre, poučava nas da mobitel primarno služi kao ogledalo, a potom kao pomagalo u mjerenju brzine i kilometraže. Raskošni splet plesnih pretrkačkih pokreta, a onda staza. Tartan je mekan, pravi užitak. Zenički šampioni treniraju ovdje. Sve se nadamo da će nešto te dobre energije preći i na nas. To. A sad, dugo očekivani nastup. Pogledajte taj korak. Čovjek tako reći jedva dodiruje tlo. Ovo je jutarnja simfonija tartanskog labuđeg jezera. U nekom trenutku čovjek je u zraku, levitira, čarolija nedeljnog jutra. Nažalost, sve što je lijepo kratko traje. Zato tražimo nove zvijezde Zeničkog maratona. Javite se na www.zenicamaraton.ba.